Jel? Zar sam ja gladan? Pa čovječe, pogledaj me na što ličim. Vrti mi se glavi kao da sam u lunaparku. Odijelo već visi sa mene. Njižem se kao grana na vjetru. Nisam ja gladan. Pa kad bi mi barem mogao dati komadić kruha. Pa mogao sam ti dati već otkad, pa što ne kažeš da si gladan? Ajde, prijatelj, dođi, ajmo u kuhinju na komadić kruha. Da, imaš. Dobro. Da li od cvijeće? Kako cvijeće? Ovo ovdje. Ajme meni. Nemam pojma. Kako pa, ako je cvijeće ovdje, neko ga je morao donijeti. A što ću meni ja sad reći, gospođo moja? Pa prvi put ga vidim. Pa nevjerojatno, pa otkud odjednom ove ruže? A ne znam, samo znam da ovdje prije nisu bile. Pa nisu valjda pale s neba. Moj muž, je li ih on vidio? Ne znam. Eno ga u kužini s advokatom. A u kuhinji? Kopaju po frižideru. A je li cvijeće već došlo dok su oni još bili ovdje? Ne znam, ali mislim da nije. Stavi cvijeće u frižideru i odnesi spavaću sobu. Gdje ću ga staviti? U vodu i odnesi spavaću sobu. U vodu.